Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Indija i Kina objavile su izjavu u kojoj kažu da su na granici između dviju zemalja na Himalajima otkrile izvanzemaljsku bazu pod zemljom. Kineske vojne trupe raspoređene na granici s Indijom izvijestile su o intenzivnoj aktivnosti neidentificiranih svemirskih objekata. Posljednjih godina dogodile su se stotine bizarnih pojava, a vlasti kažu da ne shvaćaju šta bi mogao biti uzrok prisutnosti NLO-a na tom području. 14. kineski vojni korpus poslao je komandi izvještaj o pojavi svemirskih brodova koji su se pojavili na granici između Kine i Indije. Kao što stoji u izvještaju, žuta svjetla izgledaju kao da izlaze iz zemlje, a zatim se podižu na nebo gdje plutaju nekoliko sati, a zatim bez traga nestaju. Kineski dužnosnici potvrdili su da dotična svjetla nisu bespilotne letjelice ili tehnologija koja pripada Kini. Za sve to vrijeme tražila se identifikacija NLO-a na radaru, ali to nije uspjelo. Neidentificirani leteći objekti bili su vidljivi golim okom, a vojnici koji su ih vidjeli tvrdili su da izgledaju poput ogromnih metalnih diskova koji emitiraju jaku žutu svjetlost. Vojni dužnosnici izrazili su zabrinutost zbog pojave ovih neidentificiranih svemirskih objekata u pograničnom području. Kineski dužnosnici razmatraju postojanje tajne baze vanzemaljaca na Himalajima, gdje stotine NLO-a svakodnevno uzlijeću i slijeću. Za sada je kineska vojska u pripravnosti i dok se ne pronađe rješenje, može samo bespomoćno buljiti u noćnu emisiju koje nude NLO-i. U priopćenju se također navodi da vlasti nastoje smiriti stanovništvo i pomno nadzirati područje, kako bi izbjegle bilo kakav sukob. Indijske vlasti također su bile prisiljene izdati izjavu, s obzirom na veliki broj hinduističkih hodočasnika koji su prolazili kroz to područje i koji su svjedočili pojavi NLO-a u toj regiji. U prvoj fazi Indija je sumnjala na Kinu da priprema zračni udar. Kina je porekla tu namjeru i predložila slanje zajedničkog tima stručnjaka na to područje. Ljudi na tom području koji su bili svjedoci takvih događaja vjeruju da se unutar planine nalazi vanzemaljska baza. Do sada Indija i Kina nisu dopuštale stranim stručnjacima da uđu na to područje. Američki stručnjaci tvrde da je u toj regiji zemljana kora najdeblja na svijetu. Međutim, poznatom ufologu Georgeu Maleju bilo je dozvoljeno kretanje u blizini tog područja. On tvrdi da leteći tanjuri koje je vidio kako ulaze i izlaze iz planine dolaze sa planeta Gotan. Male vjeruje da ti NLO-i nisu borbeni uređaj, već su namijenjeni nadzoru planete Zemlje. Ovo područje Himalaja izvor je velike napetosti između dviju zemalja, na koje pravo polaže svaka od dvije države. 1962. došlo je čak i do oružanog sukoba dvije strane. Trenutno, budući da je to područje sporno, ne postoji granica između Kine i Indije. Regija je vrlo teško dostupna i opasna je, jer se nalazi na izuzetno visokoj nadmorskoj visini. Međutim, bila je skupina hrabrih penjača koji su se približili tom području.
kineski i indijski stražari čuvaju to područje i ne dopuštaju nikome da uđe u obod koji se smatra vrlo blizu baze vanzemaljaca. Hvala vam na gledanju i čao do idućeg videa.